I ove godine Ministarstvo za nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona izdvojilo je značajna sredstva za rekonstrukciju školskih objekata na području ovog kantona. Među njima je i područna škola Mula Mustafa Bašeske Tršće, koja je izgrađena prije skoro 5 decenija. Zub vremena učinio je svoje, pa je ovaj montažni objekat zahtijevao hitnu sanaciju. Menadžment škole na čelu sa direktoricom uložio je maksimalan napor kako bi se radovi što prije završili i kako bi ova djeca, naročito u zimskom periodu, nastavu pohađala u toplim i ugodnim učionicama. Evo nas u snježnom Tršću, ali je povod tako lijep da nam hladnoća ne smeta. Nalazimo se u područnoj školi Tršće. To je škola koja je napravljena davne 1974. godine kao montažni objekat. U školi u Tršću trenutno imamo 143 učenika raspoređenih u 7 odjeljenja. Ono što želim reći da je, što se tiče stanja samog objekta, u posljednjem periodu bio u jako lošem stanju. Ako uzmemo u obzir da od neke 97. kada je zamijenjen krov, više nije bilo nikakvih ulaganja, mislim da ova škola zaslužila da dobije jedno novo ruho, jedno novo lice i da ta djeca to zaslužuju. Oni su uradili svoj dio posla, mislim na Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona, kao i vlada Zeničko-Dobojskog kantona, a na nama je sada onaj ljepši dio, a to je da naučimo našu djecu da vole svoju jedinu domovinu i da je daruju znanjem i lijepim ponašanjem. Značaj ovog projekta, pored poboljšanja uslova rada kako učenicima, tako i prosvjetnim radnicima, je i ušteda energije te estetski izgled škole. Do sada je urađena prva faza radova, odnosno zamjena stolarije u svih 8 učionica, dok će se u narednom periodu uz dodatna sredstva koja je vlada Zeničko-Dobojskog kantona osigurala raditi kompletna rekonstrukcija ovog školskog objekta. Ukupna vrijednost tih radova iznosi 20.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Svi smo bili sretni, počevši od mene, učenika, uposlenika, i dok još uvijek nismo nekako izašli iz te euforije, vlada Zeničko-Dobojskog kantona nam je dodijelila za rekonstrukciju kompletnog objekta 100.000 konvertibilnih maraka. Od ovih 100.000 konvertibilnih maraka planirani su sljedeći radovi: zamjena krova, zamjena ostatka vanjske stolarije koja nije završena sada, kao i ugradnja termofasade i zamjena oluka. Mislim da će ta sredstva biti dovoljna da bi ova škola dobila sasvim jedan novi izgled. U ime učenika i uposlenika škole, kao i svoje lično ime, želim da kažem jedno veliko hvala Ministarstvu za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona, kao i vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Dobrom saradnjom kantonalnih vlasti sa menadžmentom škole za ciljima unapređenja obrazovnog sistema, što se između ostalog postiže i savremenom infrastrukturom školskih objekata.